Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u regionalni dnevnik. Evo što možete pogledati u današnjoj emisiji. Vlada predstavila poreznu reformu. Građani i gospodarstvo rasteretit će se za 2,7 milijardi kuna. HDZ i dalje najjača stranka, SDP se počeo oporavljati, na trećem mjestu Živi zid. Donosimo rezultate rujanskog istraživanja Croelecto agencije 2x1 komunikacije. Novi vizualni identitet virovitičkih zgrada. Počela izrada umjetničkih murala koji bi trebali obogatiti i turističku ponudu grada. Izmjene i dopune 8 poreznih zakona te prijedlog novog zakona o trošarinama uputila je vlada jučer u saborsku proceduru. Ministar financija Zdravko Marić istaknuo je kako je to treći krug poreznog i administrativnog rasterećenja u okviru porezne reforme započete krajem 2016. godine. Novim paketom zakona planira se porezno rasterećenje gospodarstva i građana u ukupnom iznosu od 2,7 milijardi kuna. A cilj je, kaže ministar Marić, porezni sustav napraviti stabilnijim, jednostavnijim, predvidljivijim i u isto vrijeme konkurentnijim. Izmjenom zakona o PDV-u predviđeno je proširenje primjene snižene stope PDV-a od 13% od 2019. godine na dječje pelene, isporuku živih životinja, mesa i jestivih kloničkih proizvoda, ribe i rakova, mekušaca i ostalih vodenih beskralježnjaka, jestivog povrća, korijena i gomolja, voća i orašastih plodova te isporuku jaja, kao i smanjenje opće stope PDV-a na 24% od 2020. čime će prihodi proračuna biti dodatno sniženi za 3 milijarde kuna. Predloženo je i da od iduće godine, radi učinkovitosti ubiranja poreza i smanjenja raznih vrsta zloporaba, porezni obveznici ulaze u sustav PDV-a čim tijekom godine ispune uvjete za ulazak, a ne kao sada s početkom iduće kalendarske godine. Nacrtom prijedloga izmjena i dopuna Zakona o porezu na dohodak predlaže se proširenje porezne osnovice za primjenu stope od 24%, a tom mjerom bi plaće trebale rasti osobito liječnicima, IT stručnjacima i farmaceutima. Nacrtom prijedloga Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o doprinosima predlaže se ukidanje doprinosa za zapošljavanje od 1,7% i doprinos za zaštitu zdravlja na radu od 0,5% uz istovremeno povećanje doprinosa za zdravstveno osiguranje s 15 na 16,5%, čime bi ukupno izdvajanje poduzetnika na plaću bilo umanjeno za 0,7%. Izmjenama Zakona o porezu na nekretnine planira se daljnje smanjenje stope poreza na promet nekretninama s 4 na 3%. Prijedlogom novog Zakona o trošarinama, ističu u vladi, uvodi se institut povrata dijela plaćene trošarine na energente koji se koriste kao pogonsko gorivo za komercijalni prijevoz robe te fleksibilizira rok plaćanja trošarine za alkohol i alkoholna pića. Kada bi iduće nedjelje bili izbori za Hrvatski sabor, pri čemu bi čitava Hrvatska bila jedna izborna jedinica, uz izlaznost oko 67%, za HDZ bi glasovalo 27,3% birača. Pokazalo je to rujansko istraživanje Croelecto agencije 2x1 komunikacije. To je ujedno najbolji rezultat HDZ-a zabilježen u ovom istraživanju od veljače, a najveći rast u rujnu zabilježio je HDZ u Istarskoj županiji. SDP se počeo oporavljati i na drugom mjestu je s 20,43% podrške. Živi zid bilježi 9,86%, Most 7,29%, a najbolji rezultat do sad bilježe dvije stranke. Neovisni za Hrvatsku s 5% te Glas s 3,86%. Iznad 1% su još stranka Pametno te IDS, a ispod 1% se nalazi HNS, stranka umirovljenika, HSU, HSS, Zelena lista te stranka Milana Bandića. Neodlučnih birača u ovom je trenutku 14,14%. Kolinda Grabar-Kitarović i dalje je najpozitivnije doživljena političarka, a premijer Andrej Plenković je do svršetka istraživanja popravio dojam i najpozitivniji je za 10,95% ispitanika. Treće mjesto na popisu pripada Anki Mrak-Taritaš. Na popisu najnegativnije doživljenih političara nema promjene u poretku. Premijer Andrej Plenković je prvi, Davor Bernardić drugi, a Milorad Pupovac treći najnegativniji političar u Hrvatskoj.
Pet najpozitivnije doživljenih ministara su Tomislav Tolušić, Darko Horvat, Gabriela Žalac, Zdravko Marić te Gari Cappelli, Milan Kujundžić i dalje najnegativnije doživljen ministar. Na drugom mjestu je Lovro Kuščević, zatim Marko Pavić, Blaženka Divjak te Nina Obuljen-Koržinek. Također, u rujnu je svim ispitanicima postavljeno pitanje podupiru li prosvjed protiv institucija koje se bave procesuiranjem ratnih zločina u Vukovaru. Prosvjed podupire 32,95% ispitanika, ne podupire ga 37,18%, a onih koji nemaju mišljenje ili ga nisu bili voljni podijeliti je gotovo 30%. Podariti novi izgled starim fasadama. Cilj je to i namjera novog projekta kojeg je potaknuo Gradski muzej Virovitica, a život mu je udahnuo Ivan Blažetić Šumski. Nadogradnja vizualnog identiteta Virovitice umjetničkim radovima trebala bi među ostalim i približiti kulturni sadržaj svim stanovnicima Virovitice, ali i onima koji kroz taj grad samo prolaze. Tema prvog murala koji ovih dana nastaje u Mihanovićevoj ulici je drvo. Uličnom umjetnošću počeo se baviti prije 7 godina, a danas njegova djela krase brojne europske gradove. Simpatični Riječanin iz Berlina stigao je u Viroviticu kako bi ukrasio najvišu tamošnju zgradu. Tema povezuje čovjeka i prirodu. Na neki način on gleda unutar sebe, u svoju prirodu. Priroda i čovjek je jedno te isto. To je nekakva poruka tog murala. Za koji je inspiraciju pronašao u okolini koja ga okružuje? Uvijek ima nečeg drugog, jer u prirodi ima svašta. Sva ta bića i svi ti mehanizmi prirode su toliko različiti i kreativni da čak i ono što ne postoji unutar prirode na neki način, što ja oslikavam, ja smatram kao mogućnost prirode da stvori nešto takvo. Tako da je meni više nekako inspiracija ta sva različitost koju priroda predstavlja. Puno više inspiracije nalazim u svijetu prirode, u svijetu svega što nas okružuje, nego u nekoj ljudskoj taštini i postignućima, iako i to zna biti fascinantno. A fascinantan je i njegov pristup prema stvaranju svakog umjetničkog dijela. Osim što se na desetke puta dnevno popne i spusti iz dizalice kako bi dobio bolji dojam o točnosti onoga što stvara, Ivan se sa svakim svojim dijelom posebno poveže. Ponekad u početku mislim da ne, ali na kraju uvijek ispadne da. Uvijek na neki način to što crtam na neki način obilježava jedan trenutak u mom životu isto u kojem se nalazim. Da je svatko od nas dio prirode i da bez prirode ne možemo, Ivan svakome poručuje. Poruku nosi i mural koji će do kraja sljedećeg tjedna zasjeti na Virovitičkom neboderu. Glavni motiv je stablo, a uz njega čovjek koji promatra njegovu unutrašnjost. Sve je prisutan divan motiv koji ima široku simboliku od obiteljskog stabla do drveta ili stabla života, do same nekakve prirodne karakteristike ovog kraja i Virovitičko-podravske županije kroz kulturnu povijesnu dimenziju. Ulice Virovitice krasit će još pokoje ovakvo djelo. Domaći autor Marcel Vuges će se također predstaviti unutar ove prve akcije novih vizura tijekom sljedećeg tjedna na zidu manjih površina, a radi se o lokalnom mladom akademskom umjetniku koji je tek friško krenuo na Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu i veseli ga isprobati svoje vještine na zidu i u ovom likovnom mediju. Prava umjetnička djela do kraja sljedećeg tjedna donijet će novo ruho virovitičkim ulicama, a i pogledi na stare oronule zgrade bit će puno ljepši od dosadašnjih. Toliko za danas, ali i za ovaj tjedan, barem što se tiče regionalnog dnevnika. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Novi sastanak zakazujemo za ponedjeljak u 19:40. Do tada, lijep pozdrav!